Hvala potpredsjedniče. Kolega Đujić, u pravu ste, Vlada je trebala prihvatiti ovaj prijedlog zakona jer to nalaže i europska direktiva, a kad već nije imala bolji prijedlog mogla je nomotehnički doraditi ovaj, a vi ste lijepo primjerom naveli kako jedinice lokalne samouprave svojim primjerom, svojim aktivnostima čine više za demografsku obnovu svojih područja nego što to može i treba Vlada RH. Primjer su općine Bošnjaci, Čaglin, Nova Kapela koje svake godine povećavaju iznose za novorođeno dijete, plaćaju vrtić, plaćaju odnosno sufinanciraju učenike i studente, prvo obiteljima sufinanciraju kupnju prve nekretnine i to govori da evo općine i gradovi ne mogu čekati inicijative Vlade pa poduzimaju same, a ono što bi onda trebalo nastaviti kad već Vlada nema takovih inicijativa, povećati fiskalne kapacitete jedinica lokalne i regionalne samouprave odnosno nastaviti fiskalnu decentralizaciju.